Dani idu, a radovi na školi u ulici Ilije Sarake i dalje u punom jeku. Gradonačelnik Mato Franković sa svojim je suradnicima i izvođačima radova obišao gradilište i pohvalio se dosadašnjim napretkom. Evo, kao što vidite, ušli smo u završnu fazu ovog projekta. Radovi bi trebali sukladno ugovore biti gotovi u studenom mjesecu. Mi očekujemo zapravo da će cijeli prostor biti u potpunosti završen, kompletiran do kraja prosinca, obzirom da je bilo opravdanih razloga kašnjenja. No, dodaje kako opravdana kašnjenja ne bi trebala iziskivati dodatna financijska izlaganja. Mi se nalazimo unutar financijskih okvira. Napomenuo bih svakako i činjenicu da radovi nisu obuhvaćali samo ovu školu, već su obuhvaćali i postojeću školu, odnosno prilagodbu postojeće škole budućim generacijama učenika koji će tamo doći, jer ovdje će biti prva tri razreda, onda od četvrtog razreda se ide u drugu školu u gradu. Pa se prisjetio i dugogodišnjeg, kako ga naziva, problema u obliku stanara koji je živio upravo u ovom prostoru jer nije imao riješen status. Zahvaljujući i Dubrovačkoj biskupiji, kojoj isto tako se moramo zahvaliti, su nam dali ovaj prostor na korištenje, i zakladi Kaboga Stiftung, došli smo do rješenja i riješili smo i problem gospodara Iva Bušlje na njegovo zadovoljstvo i zadovoljstvo njegove obitelji, ali paralelno naravno smo došli i do realizacije ovog iznimno važnog projekta. Franković se pohvalio kako na području grada Dubrovnika ostaje samo jedna škola koja neće imati omogućenu jednosmjensku nastavu. Riječ je o osnovnoj školi Mokošica, za koju imamo izrađenu projektnu dokumentaciju, izrađen glavni projekt koji je na suglasnosti resornog ministarstva, a koje će vrlo skoro donijeti novi pravilnik kojim će biti definirani svi uvjeti vezano za nove projekte koje će financirati kroz program NPO-a, dakle oporavka i otpornosti. Škola Marina Getaldića kao škola centar morala je napraviti određenu prilagodbu, no na njoj su, dodaje gradonačelnik, tijekom ljetnih mjeseci završeni svi građevinski radovi.